Nema panike, Novak će sve dovesti u redke. Eh, John Isner, nekada osmi teniser svijeta, kaže da Novak Đoković nema razloga za paniku. Novak nije osvojio titulu ove sezone, poražen je u trećem kolu Mastersa u Indian Wellsu od Luka Nardija i to je zabrinulo njegove navijače. Đuković je priznao da je daleko od svoje najbolje forme i da je protiv Italijana odigrao veoma slabo. Izner, koji se povukao početkom septembra na Usopenu, sada radi kao analitičar za Tennis Channel. On veoma dobro poznaje igru Đokovića i smatra da nije vrijeme da se Novak tako olako otpisuje. Ja još ne paničim. Na meču sa Sinerom u Australiji, on je priznao da mu je igra bila na niskom nivou. I rekao je to ponovo, nivo je bio loš, Ipak, mi smo tako navikli na Novakovu veličinu da i kad izgubi, odmah se iznenadimo, kaže Izner. Amerikanac je dodao da novako ovakvi pojeni nisu strani. Nisu mu strani ovako čudni porazi. Ipak, ja ne bih još paničio. On će sve to srediti, tačno zna šta je potrebno da uradi, uveren je.